novi prank na kanalu, to je stari prank, jer ovaj prank je bio negdje tamo zima 2018. godine. Tu, brate, tu sam upoznao Sanču, Sanhoka, tu sam ga malo pranku na onaj fazon kako ti djed svira gitaru, kontaš. I fazon je ono, kako ti djed svira gitaru kad te on pita, ba i u nas nemam djed, ba i 4 prsta već da te ubijem, ovo ono. Likovi koji su tu bili prisutni su ja, Sanhok, Emi, Tare, Dodok, Psiho, to je Šefik i to su svi ovi glavni likovi što su tu bili. Uživajte u pranku. Znaš kako Delić tebra gitaru svira, znači boli i glava tebra. Lažeš, ajde sviraj. Deliću ba, alo, tu. Deliću. Djed tebra ba, šalim se, djed njegov. Nešto dobro čovjek svira, jebem ti život. Dedo! Jeba lijepo, nemoj zajebavaš čovjekom, stariji čovjek. Deliću ba, pitaj Delić je Delića, tu. alo, Sančo ba. A? Pitaj Delića komu djed svira gitaru. Kako ti djed svira gitar? Alo momci, evo mene. Gdje se šta ima? Da reci čovjek kako ti svira djed, a? Halo? Šta je bilo? Pitate čovjek kako ti djed svira Lijep se gitar. mjutaj tako šta. Šta je bilo Sanče, sam što pošao reći? Ajde bolo. Kako ti djed svira gitar? Jebem li polomit ću te kad te vidim. Jel znaš da mi djed nema 4 prsta, jel? Jebem li jedan ubiću Boga u tebi kad te vidim. Jebem Jebem li ubiću Boga u tebi kad te vidim. Hoću legam, evo. Evo nek mi ne date lagati. Doću sine u garaž da objesit ću te za drvo, da znaš. Može, jaraj, da bi... Znaš da sam osjetljiv, Nadje, da još me jebeš sine. Ko ti je to rekao da mi kažeš? Jel, idiote jedan glup. Ne znam ba. Jebem ti Psiho ba još tu ovo, polomit ću te kad te vidim. Šta? A još gori. Pitao je Sančo Delića komu djed svira prste. Da kaže mu Delić jebem ti mater, djed mi nema 4 prste, evo. Majku ti jebe. Viš lika, brate. Ja ću tebi osjeć prste sine, pa što tjera svira gitaru, jebem te. Srpom ću ti osjeć, idiota glupi. Jebo ti. Gdje si ti mene doveo, šef? Sine, znam ja likove, on će te polomit, da znaš. Ljudi, Zato ne, ti igram. subscribe-ajte se na kanal, u mene Jebem ti Dobro je, majku nije te ti valja. jebe. Alo, Međede, gdje ćeš ti sovat tako? Jesi li ti normalan? Znaš ti da ovdje ima hođa, Efendija, benzina? Jebim vas sustav što se niste mutali. La ilaha illallah, hak Muhammedu Rasulullah. Sine, ja ću tebe za munaru objesit. Nemoj, pregori će kandilj. Vidjeli mi što se smije. Bate, znaš ono kak na Fergusonu da daš gas, no Jel znate kako avion uzlijeće? Jo, nemoj, neba, čekaj skinem slušalca, aj. Ovako. Dragi putnici, upravo uzlijećemo. A kako slijedi? Dear passengers, we are striking off.